Nakon što je u 2010. godini u Unsko-sanskom kantonu zabilježen pad maloljetničke delinkvencije za 11,3% u odnosu na prethodnu godinu, a broj maloljetnih počinilaca krivičnih dijela za 18,9%, u prvih šest mjeseci ove godine evidentirani su zabrinjavajući podaci. Porastao je broj krivičnih dijela za 45,8%, a broj maloljetnih počinilaca za 38,1%. Evidentirane su 24 vrste krivičnih dijela koja su počinili maloljetnici, a dominiraju imovinski delikti. U policiji su organizirali i proveli brojne aktivnosti u cilju sprečavanja maloljetničkog prestupništva, realizirane kroz pozorničko patronu djelatnost, rad policajaca zaduženih za rad u zajednici, kvalitetnije planiranje i preventivno djelovanje na mjestima i žarištima maloljetničkog kriminala, održavanje predavanja u školama, prisustvo policije u školama, profesionalan rad sa maloljetnim prestupnicima, rad konsultativnih grupa, učešće u raznim edukativnim programima. U prijedlogu mjera za poboljšanje stanja u ovoj oblasti navedeno je kako sve preventivne aktivnosti treba intenzivirati i insistirati na zajedničkoj koordinaciji, a razmišlja se i o nekim drugim mjerama. Ale Šiljdedić, portparol Uprave policije. Određene aktivnosti se rade naravno u suradnji sa drugim ministarstvima na području kantona, da bi se na neki način došlo do postavljanja video nadzora i u određenim školama, kako osnovnim, tako i srednjim, naravno, fakultetima, da bi on na neki način pokušao se i kroz taj vid, znači, stalnog monitoringa, nadzora određenih prostora, da se preventivno djeluje, naravno, da što manje posla ima policija, da radi, naravno, nakon što se neke stvari dogode. Također i taj monitoring, odnosno snimanje i postavljanje određenih video sistema se može odraditi na pojedinim lokacijama i u naseljima, pokriti određene lokacije koje su interesantne policiji, koje su specifične po okupljanju većeg broja ljudi, što u svakom slučaju bi, naravno, puno nama olakšalo u tom radu, ali naravno i preventivno djelo prema svima onima koji namjeravaju počiniti bilo koje negativno djelo. Evo, nadam se da ćemo u narednom periodu imati razumijevanje i od strane vlade, naravno i u suradnju sa svim drugim agencijama koje interesuje ova problematika sigurnosti, da ćemo na neki način moći utisati na sve te negativne sigurnosne pojave koje imamo na kantonu. Prema podacima policije, smanjenje maloljetničke delinkvencije evidentirano je jedino u općinama Cazin, Ključ i Velika Kladuša, dok je u ostalih pet općina u porastu i broj krivičnih dijela i maloljetnih počinilaca, što je posebno izraženo u općinama Bosanska Krupa i Bihać. Amela Toromanović, direktorica javne ustanove Centra za socijalni rad Cazin. Pa ja moram reći da mi doista imamo dobru suradnju s policijom, znači još nismo bili u nekoj situaciji da se policija nije odazvala na bilo koji naš poziv. Doista imamo dobru suradnju, evo čak i planiramo neke aktivnosti, to smo i našim planom predvidjeli, planiramo, ja vjerujem da i policija planira tako, znači naše češće kontakte, upravo kako bismo napravili jedan plan možda da preventivno djelujemo. Naravno, znači, pored policije doista moramo uključiti škole kao odgojno-obrazovne ustanove i naravno i roditelje. Ja vjerujem, mislim, ne vjerujem da će doći do naglog smanjenja, ali vjerujem da se preventivno doista može uraditi ukoliko se svi zajedno uključimo. Očito je da mjere koje poduzima policija nisu dovoljne ukoliko izostane ili je nedovoljna aktivnost drugih institucija vezanih za ovu oblast, posebno porodice i škole. Samo angažman cijele zajednice može rezultirati smanjenjem maloljetničke delinkvencije, poboljšanje stanja u ovoj oblasti uslijediće tek organiziranim i koordiniranim pristupom svih nadležnih institucija, a posebno je važno uključivanje porodica iz kojih potiču maloljetni počinioci.